Poštovanje, gledate ljetnu slagalicu. Današnja tema, godine nisu važne. Jesu li važne ili nisu, o tome se može raspravljati. Jedna dobra izreka kaže, dobre izreke začeci su svega dobrog. A kada je u pitanju naša i moja današnja gošća, sasvim sigurno jedan eklatantni primjer svježine svake vrste, dokaz da godine ne trebaju biti ograničavajuće. Mahom je nazivaju u posljednje vrijeme ikonom hrvatske glazbene i javne scene, Tereza Kesovija. Dobrodošli, Tereza, dobrodošli. Hvala lijepa. Izvolite sjesti. Ovo je moje mjesto, dobro. Komplimenti, Tereza, za sve što ste postigli, za sve što još uvijek radite i činite. Zapravo, za početak, čemu pripisujete tu svoju svježinu? Ma gledajte, prvo meni, kad mi neko kaže komplimenti za sve što radite, za sve što činite. I što ćete učiniti? Meni je to tako normalno kao disati, kao probuditi se svakog jutra. Mislim, hvala vam na komplimentu, ali ja bih to radila i da mi ne kažu ljudi komplimente, jer jednostavno radim to što volim. To je zaista pravi odgovor. To je nagrada i očito ste i nagrađeni. Nagradimo se svi na početku jednom lijepom pjesmom koju ću na kraju emisije, nadam se jer smo se tako dogovorili, i vi otpjevati, Tereza, i to a cappella. Dakle, moja posljednja i prva ljubavi. Pjevača je mladi Šibenčani, koje sam slučajno čula ljetos na jednoj terasi Maloga Lošinja i poželjela zapravo vama predstaviti i podijeliti ovu lijepu pjesmu s vama. Ali kako ništa nije slučajno, isto ih jednostavno moram. Ništa nije slučajno. Tako je. Ti znaš da ja sam drag mnogim drugim ženama, ali ja sam samo tvoj, ti tečeš mojim venama. Odvedi me u noć, uzmi me i ljubi me, iz ovog ludog sna nikad ne probudi me. Za te živim ja, za te umrijet ću, i sve dok živim o tebi pjevat ću. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj živote, ljubavi, srećo moja, tugo moja, moja posljednja i prva ljubavi. Pararara, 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 pararara. Odvedi me u noć, uzmi me i ljubi me, iz ovog ludog sna nikad ne probudi me. Za te živim ja, za te umrijet ću, i sve dok živim o tebi pjevat ću. Moja posljednja i prva ljubav.
Bila je to klapa Nas Quatros, mladi Šibenčani. I ako ih čujete, oni su obradili tu pjesmu i drže na rang ljestvicama prva mjesta na radijskim postajama. Ma super, to ću čestitam od sveh srca. Bravo, dečki. Čućemo ih još tijekom emisije. Dečki su na neki način Tereza i vama poklonili ovu pjesmu. No prije nego što sam prvotno mislila, moram vam sad svima predstaviti našeg sljedećeg gosta, jer će morat napustiti naš studio, avion neće moći čekati. Radi se o jednom vrlo, vrlo važnom sastanku o kojem ćemo čuti, o čemu je riječ. Dakle, naš sljedeći gost dolazi iz svijeta sporta i to onog najrazvikanijeg, najpopularnijeg. Njegova funkcija je vrlo važna, pogotovo u jednom od naših renomiranih klubova. Uvriježeno je mišljenje o ljudima iz sporta da nemaju previše afiniteta, možda kad se govori o glazbi, umjetnosti, kulturi. No ovog puta, iako se radi o nogometu i nogometašima, naš gost služi apsolutno svima na čast. Predstavljam gospodina Damira Vrbanovića. Štovanje. Dobar dan, gospodine. Dobar dan, izvolite sjest. Štovanje. Mi ruke. To je emisija Uživo i takve stvari se događaju. Mene to ne smeta, ovo nije bila Ivana Ruškovski. Pa, čekam. Ja baš gledam. Vjerojatno je bilo pripremljeno za neku drugu priču, dobro, drugu temu. Čekat ću ovaj, da mi da režija znak hoćemo li Ivanu Ruškovski u nekom kasnijem trenutku. Hoćemo ovaj, Ivanu. Tako je. Tereza, ostale smo same, ali to nas neće smetati. Dok ne pozovemo još jednu gošću koju neću odmah otkriti. Opet je veza, dubrovačka veza. Kad ponekad, Tereza, sjednete u tišini, kako se to zna s vremena na vrijeme činiti, kako to svatko od nas nekad čini, i pokušate se sjetiti nekih svojih životnih odluka, nekih raskrižja u životu. Možda se i nije lako sjetiti što je presudilo da učinite upravo onako kako ste u tom trenutku odlučili. Biste li danas učinili nešto drastično drukčije? Biste li nešto mijenjali? Ne znam, teško bih ja mogla išta mijenjati, jer moje odluke, nažalost, platim koji put i to dosta. Odluke su mi, ne bih rekla brzoplete, ali u svemu tako, ali baš u svemu. Ako sam došla na nešto s namjerom da nešto kupim, onda ću ja to kupiti. Meni je nepodnošljiva, recimo, ljudi koji se razmišljaju, sviđa mi se nešto, joj, ja ne bi to. Ne, ako mi se sviđa, ja ću to kupiti. Naravno, ako imam sredstva za to. Ali mislim, sve što u svom životu sam, sve odluke koje sam donosila, donosila sam ih odmah. Nisam, što je, sigurno bi bilo pametnije da sam, recimo, rekla, ajde idemo to prespavati. Ja nikada nisam prespavala nekakvo razmišljanje o odluci koju ću donijeti. Ja sam tu odluku donijela tog časa. Jer jednako kao što pjesmu kad biram, ako ju ne osjetim taj čas, neću ju osjetiti nikada. Ja moram jednostavno sebe naći, moram biti u centru radnje o kojoj pjevam, da bih ja uopće mogla to svoje stanje duha, te svoje emocije preniti na publiku. Ukoliko ih ja nemam, ne može ih posjetiti niti publika. Dakle, ta moja odluka o tome da ja tu pjesmu uzem ovog časa, zato što je ona upravo onakva kakvu ja želim, jasne, mislim da je to i dobro i loše sad. Dobro. Sve ovisi, naravno, o osobi. Dobro. Ja sam takva. Nastavit ćemo naš razgovor u smislu i sa profesionalnog vašeg aspekta, no odluku je sasvim sigurno imala i naša Ivana Ruškovski. Dakle, koja odlučila. Imamo, pogledat ćemo je sad zajedno. Za sve od nas i oni koji nisu sportaši, život je jedna velika utrka, jedna trka, jedan maraton. Sjajno, čestitam Ivana. Tereza, što biste rekli o profesionalizmu? Kako se stječe? U kakvom je odnosu prema godinama? Zašto uopće stavljati profesionalizam u kontekst godina i obrnuto? Pa, pretpostavljam, ljudi kažu da godine donose nešto dobro, da donose jedno iskustvo, da bi zapravo najbolje bilo, dobro, znate kako se kaže, imati one pitanju godine, a ovo iskustvo. Ne, ili kad je iskustvo u pitanju, onda mogu govoriti o tome što ste sada rekli. Međutim, kad je profesionalnost neće u pitanju, onda ne znam čak. Onda uopće nisu važni. Ne, ili jeste profesionalci ili niste, ali takvim se rodite. Tako. To znači, šta je profesionalizam? Ozbiljno shvaćati svoju ulogu u društvu. I ništa, ne treba mistificirati pojam profesionalizma.
Profesionalac znači doći na vrijeme, otpjevati, biti spreman, doći onako kako se priliči pravom profesionalcu, doći na scenu uredan, učiniti sve da se publika zadovolji, biti profesionalan, jednostavno, ne znam kako bi drugačije rekao. Jasno. Naš zajednički prijatelj i kolega, maestro Zdravko Šljivac, da, u nekoliko prigoda je rekao i vama i svima nama da ste vi bogom dana iznimka. Iznimka. Koja čini pravila. Pa ja mislim da je, ako govorimo o bogom danim iznimkama, onda bih ja uzvratila lopticu dragom Zdravku, jer je Zdravko izuzetan čovjek. Zaista je izuzetak po svemu, po mnogo čemu. Trebala bi dvostruko dulje trajati ova emisija da nabrajam sve ono zbog čega je Zdravko izuzetan. Slobodno se može reći, i on je to rekao, da u svjetskim okvirima zaista imate jednu svježinu glasa u respektabilnim godinama. Čemu to pripisujete? Rekao je gospodin Vrbanović? Vrbanović, bože moj, to je prostite. Gospodin Vrbanović je lijepo rekao da je važan duh i da je duh pokretač svega. Dakle, ja ne bih rekla da je svježina glasa, da dobro, a upravo je. Upravo taj duh je taj koji pokreće. Upravo baš tako moram to i naglasiti. Jer obzirom na moje godine, respektabilne, kao što ste vi rekli, glas bi trebao biti puno manje svjež. Ali vidiš, to je taj duh koji čini da ja ne vidim razliku. Čak ljudi, puno ljudi mi je poslije nekih koncerata u posljednje vrijeme reklo, pa ti sve bolje pjevaš, mislim, hvala im lijepa. Ali ja ne osjećam godina, ja ih ne želim o njima razmišljati jednostavno. One se pojave, one upozore. U svakom slučaju upozorenje je tu. To je kao da vani puše vjetar, kao da pada kiša. Ne možemo to mijenjati. Ali gledajte, ja kad gledam te moje godine i gledam te mlade ljude koji imaju puno manje godine od mene, pa se ustaje, joj, koji sam umoran, joj, ja bi još spavao. A čekaj, mislim, a mladi su, tek su počeli koračati. A vani ljeto, sunce. A vani vruće. Tereza, koliko žena ima posla sa sobom? Koliko ima zapravo u onim okvirima kada želi i zadržati mladenački izgled, a oko nas je sve prisutan teror mladosti? Kako se s time nositi? Koji je vaš stav prema tome? Ja ne bih sad govorila o nekom teroru. Teror je nešto ružno. Nije ni ovo previše lijepo, nažalost, što se vidi, što se... Ne znam, mislim da je danas izgubila romantika i ljepota svaki smisao. Po meni je štetno, ta zrča, ta čuda gdje se događaju, gdje je zapravo jedno poprište seksa, droge, svega. Svaka čast onima koji dođu tamo pa nisu u ovome o čemu sada govorim. Ali teško je ne biti. Više kao turist. Teško je ne biti jer netko je sasvim svjesno, naravno, u cilju lagane zarade, jeli, osmislio nešto tako. Ali opet govorim, to nisu naši mozgovi. To nisu naši mozgovi izmislili. To je svejedno došlo ipak od preko tamo, s druge strane oceana. Samo mislim, nema, djevojka više nije ženstvena. Ona nudi sve što ima na ponudu i mislim, ne znam koji muškarac baš, kakvi su to muškarci koji mogu u tome uživjati. Ja vrlo otvoreno o tome govorim jer tvrdim da to nije dobro. Da žena mora biti žena prije svega. Da, mladost, i to smo u nekoliko puta danas ponovili, je stanje duha, znači stanje stava, stanje onog što osjećamo iznutra, nikako ne pravog broja godina. Vi pišete knjigu, to sad već svi znamo. Bilo je dosta ovih tjedana i mjeseci govora o tome. Taj poriv da napišete knjigu je zapravo vaša autobiografija. Da.
To ste naprosto osjetili da je trenutak da možete na taj način progovoriti. Mislim, smiješno je sa 30 ili 40 godina pisati autobiografiju. Može, ukoliko je život kojega je osoba proživjela do tada bio ispunjen svim mogućim dramama i svima, može. Međutim, nije normalno. Na kraju tih respektabilnih godina, u tim godinama, ako što ste vi nazvali respektabilnim, tada čovjek ima što ispričati. Jasno. Jer ja kad govorim o svojoj karijeri koja je već 51. je stupila, zakoračila, i o svojih 72 godine života o kojima vrlo slobodno govorim kao je uvijek, nikad nisam skrivala godine, mislim da zaista čovjek ima što za reći. Odlično. I jasno. Još smo naručili jednu pjesmu od mladih Šibenčana. Za sve koje se osjećaju mlade i koje to zaista jesu, a kada se tako osjećamo i kada to jesmo, onda smo zasigurno bile. Ja jako volim očevu glazbu i zapravo na neki način postiđena činjenicom kako moj otac koji je preko 60 godina ima i koji je zapravo u glavi 50 puta mlađi i avangardni od mene. Ali volim evo ovu čitavu glazbu koju smo danas čuli u studiju, jako me Wagner iskreno nadahnuo. A isto tako i Terezina glazba, zato što su Terezini, Tereza je za mene ono pojam djetinjstva i nekakve nostalgije koja danas danas puno znači i mislim da je pravo vrijeme za Terezu isto. Hvala. Imate li je Tereza? Želite? Ma divno, pa kako što samo se zahvaljujete danas. Prvo je lijepa, mlada, talentirana, na odgovornoj funkciji. On kaže, ja sam puno naučila. Da nije željela naučiti, onda ne bi ništa naučila. Ali u tome je njena kvaliteta. Jasno. Bravo, ljubim vas. Imate li, Dora, sklonost... Evo, Tereza, pozdrav iz Konavala u kojima smo bila jučer. A gdje ste bile, Mila? A bila sam u Vojski do. A, Vojski do. Da. O, pa tamo je da, lijepo. Prekrasno. Daš je lijepo. Hvala vam. Da. Sretno. Dora, još malo za kraj emisije o teatru. Imate li sklonosti prema avangardnom teatru? Možete li definirati teatar danas, jučer, sutra? Eto, da zaokružimo našu priču. Ovako, ja sad ću krenuti samo od sebe. Sklonost prema avangardnom teatru imam. Moja je jedna specifičnost i dar i velika mana, što sam svaštar i nema žanra na neki način kojim se nisam bavila u teatru, pa isto tako i kopala po sebi. U smislu toga, samo kao što sam već rekla, moj otac je 10 puta avangardniji od mene, pa bi ga trebala dostizati još 100 života. Ali recimo, ono što je najvažnije od svega i sretna sam danas, jest da teatar itekako ima smisla i teatar ima svoju publiku. To je ono što je važno. Teatar je ekskluzivan. Ali teatar je zaista mjesto na kojemu prostor istine, životne, i to nije samo fraza. Kako kod izvođača, a tako i kod publike. I onog momenta kada su izvođači istiniti, tada i do publike dolazi istinitost. I to je ono što teatar može i što je njegova najveća snaga. Hvala. Kako će izgledati danas zatvaranje? Ima li nekih posebnosti? Zatvaranje je uvijek, nema, zatvaranje je uvijek skromna svečanost i takva je treba biti nakon zaista 45 dana intenzivnog programa. U svakom slučaju, ispod Orlandovog stupa, na placi, izvešće se koncert sa mladim glazbenicima pod vodstvom Iva Lipanovića, tu je i Luka Šulić, zatim pjevačica Marija Kuhar-Šoša i brojni drugi mali na marimbi Filip Merčep, ne smijem ga zaboraviti, znam ga od kad je bio ovoliki. I u svakom slučaju, nakon njihovog koncerta, koji sam sigurna da će biti fantastičan, jer su jučer svirali po Dubrovniku svoje instrumente poput uličnih glazbenika i bili preslatki i zaista oživili grad, napravili šušur koji je sasvim potreban
za ovakav jedan veliki festival. I nakon toga će glumci revizora, znači čitavi festivalski dramski ansambl i mladi glazbenici spustiti zastavu sa Orlandovog stupa. I to je taj jedan svečani i nježni moment i vrlo tužan na neki način. Dobro, ovo sve dobro zvuči. Tereza, vi ste često bili sigurno na... Ja se sjećam prije 55 godina. Ja sam sa zborom, pjevala sam u radio zboru Radio Dubrovnika i mi smo glumili vile u parku Gradac kad se prikazivao San ljetne noći, Šekspirov San ljetne noći. Mislili smo za grana i pjevali smo. Selme Karlovac se sjećam, gdje se popela gore u zvonik tamo, iznad onih zelenaca, gore skroz visoko, ljudi su... Čekali su da će past dole, mislim, fantastično je bila zgodna, lijepa je bila, kad je plakira glumila. Baš slažem se s tim da je, kao što je otvorenje jedna radosna svečanost, tako je zatvaranje dubrovačkih, posebno dubrovačkih ljetnih igara, sa tim spuštanjem te zastave naše Libertas. Na neki način malo sjete, malo tuge, jedne su gotove. Je sjetno, rekla bih, čak prije tužno nego sjetno. Ali do sljedećeg ljeta. Do sljedećeg ljeta. Dori Ružđak-Podolski, veliki pozdravi. Hvala što je sudjelovala u našoj emisiji. Ako Tereza želite još Dori nešto reći, izvolite, evo pozdravljamo se. Miša, to da ću sljedeću predstavu koju Dora bude režirala, ja ću pohrliti da ju vidim. Naći ću vremena, a jednako tako bi joj željela i fizički zagrliti da je, kažem, hvala na lijepim riječima. Zna li se što god u tom smislu? Ima li nekih datuma da odmah upriličimo sastanak? Polako, bit će datuma, naći ćemo se mi. Međutim, meni je najvažnije, puno hvala na svemu i najvažnije mi je da smo uspjeli probiti ovu tehnološku barijeru. Zaista, jer malo sam se osjećala kao dopisnik, ali više nisam, nego sam dio vaše emisije i to je najljepše. Hvala vam na svemu. Hvala vam za sudjelovanje, hvala, pozdrav Dubrovniku, pozdrav vama. Želimo vam ugodnu i lijepu večer na zatvaranju dubrovačkih igara. Veselimo se svi sljedećima sljedeće godine. Eto, Tereza, gotovo emisiju privodimo kraju. Mene bacilo to u sjetu, mislim, jer slaba sam na Dubrovnik. Slaba sam na sve što je Dubrovnik. Odlazite li sami tako iz nekih pobuda? Ne da postoji nekakav razlog, ne da postoji neki sastanak. Jednostavno da osjetite potrebu da prošećete Stradunom. Ili negdje malo dalje. Sam dobila ujutro, po ko zna koji put, poziv od istog čovjeka, mog Konavljanina, gospara Mata Kvartizije, koji me još jednom pozvao, Tere, bogati, dođe više. Sveka, Mato moj, čekaj, sad ne mogu. Ti moraš doći. A će smokve će pasat, a tebe nema. Tereza, draga, bit će trenutak kao što je bio i trenutak za našu današnju emisiju. O svemu o čemu smo danas pričali, godine su sasvim sigurno relativna činjenica. Sigurno nije važan njihov broj, već naš stav o njima i o svemu što nas okružuje. Važno je znati uživati u životu. Nadam se da smo vam danas naslagali barem nekoliko stvari za radost i ugodu. A kao što smo na početku obećali, a kapela, sada Tereza i moja posljednja i prva ljubavi. Zahvaljujem se svima, vama Tereza i našim gledateljima. Trebale dulje trajati, ovo je sve skupa prekratko. Samo trenutak prije nego što zapjevate. Dakle, sa zadovoljstvom vas sve pozdravljam. Zahvaljujem i vas, cijenjeni gledatelji koji ste nas gledali. Najavljujem sutrašnji sastanak u isto vrijeme, na istom mjestu. Kolega Anton Ponoš ima emisiju na temu važnost hobija i to će sigurno isto biti nešto lijepo i zanimljivo. Aha. Hvala vam svima, doviđenja. A sada vi, Tereza. Znam da ti si drag mnogim drugim ženama, ali ti si samo moj, ti tečeš mojim venama. Povedi me u noć, uzmi me i ljubi me, iz ovog ludog sna nikada ne budi me. Jer za te živim ja i za te umrijeću i sve dok živim o tebi pjevat ću. Zlato.
Sunce moje, dušo moja, moj život ljubavi. O sračo moja, tugo moja, moja posljednja i prva ljubavi. O zlato moje, sunce moje, ti dušo moja, moj živote ljubavi. Sračo moja, tugo moja, moja posljednja i prva ljubavi. O moja posljednja i prva ljubavi. Doći ćeš sam, znam, mada si rekao ne. Svake noći mislim na sutra, možda će proći sve. Kog nema čak, ni u sretnim romanima. Sretan kraj, sam ćeš ispisati.